Malonogomet klub Solin 1980 najavio je Futsal Akademiju. Akademija nudi vrhunski program treninga za dječake i djevojčice u dobi od 7 do 18 godina, a glavni cilj je pružiti mladim sportašima priliku za sveobuhvatan razvoj kroz kvalitetne treninge koje će voditi stručni treneri. Ovo je prva Futsal Akademija u novijoj povijesti kluba, a sa radom započinje već idući mjesec. Ono što izdvajam naš malonogometni klub Solin 1980 u odnosu na, vjerujem, većinu klubova u cijeloj državi je što imamo veliku podršku grada Solina i imamo na korištenje tri dvorane. Te tri dvorane su besplatne zahvaljujući podršci grada Solina. Mnogi drugi klubovi nemaju svoju dvoranu, što više moraju dijeliti sa mnogim drugim klubovima, poput nama susjednom Splitu, gdje postoji stvarno ogroman broj klubova koji se muče sa terminima. Mi te probleme nemamo, imamo odličnu suradnju i sa ostalim klubovima koji se natječu u dvoranskim sportovima, tako da se nadam da će ta Futsal Akademija zaživjet i da ćemo ispuniti naš cilj, a to je da imamo jednu od najjačih Futsal Akademija u regiji. Prijave traju do kraja kolovoza. I tada trebamo znači iznijeti naš prijedlog o terminima koji su nam potrebni za Futsal Akademiju. Od dosadašnjih nekih natjecanja na kojima smo se prijavili, prijavili smo se na pionirsko natjecanje, a naša je želja da bar još jedno od ove dvije starije skupine, odnosno kadeta i juniora, da i tu predamo prijavu i da se natječemo. Planovi za nadolazeću sezonu su ambiciozni. Cilj kluba za sezonu koja počinje u rujnu po pitanju kupa i u listopadu po pitanju prvenstva je osvajanje minimalno županijskog kupa, a u ligi se želimo boriti za prvo mjesto. Složena je ekipa u koju vjerujemo i za koju smatramo da s njom možemo ostvariti taj rezultat i plasman u viši rang. Malonogometni klub Solin, kako samo ime sugerira, nastao je 1980. godine zahvaljujući inicijativi solinskih vatrogasaca, a zbog financijske krize 2017. godine privremeno je bio ugašen. To je bila ekipa od osmero momaka, tada riječ je o Zdenku Propadalu, Joško Idaniću, Jozi Džaji, Dragi Bešliću, Draganu Ivanu i Vicku Kapitanoviću i Mladenu Režiću. Klub je znači osnovan 1980. Od tada je nosio razna imena, uglavnom i po sponzorima koje je tada imao. Nažalost, 2017. dogodila se ta financijska kriza zbog čega je tadašnji klub ugašen, ali pojavila se nova ekipa koja nije željela da se ta neka tradicija malog nogometa u Solinu ugasi, te je osnovan malonogometni klub Solin 1980. po godini znači osnutka prvog tog Solina, nazovimo ga prvim. Stari klub bilježi velike uspjehe, no novi klub ostvaruje još impresivnije rezultate. 2022. odnosno 2023. sezona, ta upisan je i što se tiče lige najveći uspjeh kluba, to je drugo mjesto u županijskoj ligi i promocija u drugu hrvatsku malonogometnu ligu Regija Jug. Fantastičan tim predano se bori za očuvanje malonogometnog kluba Solin, unoseći nevjerojatnu energiju i strast u svaki trenutak proveden na terenu. Stoga ne sumnjamo kako će se Futsal Akademija pokazati kao pun pogodak. Super je priča cijeloga.